Hej. Dobar dan, radni narode. Bang, bang. Crno-bijeli svijet. HRT. Gdje je moj mladoženja? Dar Mar. Nova TV. Kapsu to si čovjeka. Nisam ga namjerno. Ja se zovem Perica Petar Šafranek. Dnevnik velikog Perice. HRT. Da smo mi Šafraneki uzorna i poštena zagrebačka obitelj. Nećemo otići preg Žnjidaršiću da se malo povedemo u Abesini i otvorit ćemo omotnicu. Nećemo, idemo na žest. Sigurno? Da, apsolutno. I najbolja domaća TV serija je Crno-bijeli svijet! Uspjeh ove sjajne serije potvrđuje večerašnja dodjela. Drugi po redu Zlatni studio za Crno-bijeli svijet. Bravo. Sjajna glumačka ekipa. Jelena, ti ćeš prva. Izvolite, vaš zasluženi studio. Čestitke svima zajedno. Izvolite. Hvala, hvala, hvala. Bog, jako lijepo. Thanks. Što niko ništa ne reći. Nas je troje, niko nema što reći. Hvala Kuli što nas je stvorio. Hvala HRT-u što nam je dao priliku i hvala naravno publici. Pogotovo specifično da ova serija baš, recimo četvrta sezona, bila zbog publike. Pišite vi za petu, pa šta bude. Hvala publici. Kažem ja Slavku, dobili smo. Veli on, kako znaš? Ja velim, pa rezultate testiranja. Hvala. Čestitke. Hvala vam.